Pa o hrvatskim političkim prilikama, malo sam im rekao kako mi je bilo nedavno u Budimpešti i tako. Sa kolegama sam se dobro upoznao iz zadnjeg mandata sabora, tako da evo, mislim da je najvažnije da današnji dan je prošao dostojanstven. Moramo se sjetiti žrtvu koja je podnesena za hrvatsku slobodu i evo, idemo dalje. Kako ste zadovoljni razvojem pregovora? Spekulira se da ste već u fazi razgovora o pojedinim resorima. Ne, prerano je o tome govoriti. Dakle, puno se špekulira u medijskom prostoru zadnjih dana. Ponovit ću da parlamentarna demokracija ponekad je zahtjevna i traži strpljenje. Svjesni smo svoje odgovornosti, građani očekuju da konkretna rješenja isporučimo. Prema tome, moja poruka danas je opet da budemo strpljivi. Mi ćemo uložiti veliki napor da provedemo ono što smo obećali. Nije to lako, politika je umijeće mogućega, ali evo, ponovit ću da sam oprezni optimist. Deratifikacija Istanbulske konvencije ne dolazi u obzir, da on računa na sve manjine u sastavu. Kako možete prijeći pregovore? Da, to ćemo sve vidjeti. Ne mogu više govoriti o detaljima tih pregovora, ali što se tiče predstavnika manjina, imam jedno pitanje za Milorada Pupovca. Dakle, kad već služi Hrvatskoj državi, postavlja se pitanje zašto nije s nama danas. Ovo su bili presudni dani u novijoj hrvatskoj povijesti i mislim da svi hrvatski političari, bez obzira kako gledali budućnost i svoju ulogu, njihovo je mjesto ovdje. Je li Anušić vaš čovjek u HDZ-u? Pa gledajte, ne bi na taj način to gledao. Vidio sam fotografije sa privatnog povoda kolege Dabra. Ne bi o tome govorio. Gospodin Anušić ima svoje mjesto u HDZ-u, ima pravo se zalagati za svoje stavove i slično. Kažem, mi tražimo zapravo promjene u Hrvatskoj. Ne može biti business as usual, politics as usual kao do sada i svi će se trebati malo prilagoditi. Koliko ste spremni popustiti? Pa ne bi o tome govorio. Dakle, od glavnih načela nećemo odustati, to smo jasno komunicirali. Opet ću reći da u pregovorima moramo naći neki na sredini, na neki način. Kako će to izgledati, ne mogu reći, ali Domovinski pokret, mi svi ćemo biti na visini zadatka, dakle nećemo odustajati od ključnih načela.